Bitcoin cijena 27.600 u ovom trenutku, kripto tržište krvari, kriptovalute, velika panika je zavladala, ima li uporišta, što možemo očekivati? Ukratko, danas tema ovog kratkog videa biti će samo Bitcoin, biti će jedna vijest vezana za Bitcoin i želim ovo podijeliti sa vama. Da li će cijena Bitcoina ići dolje do 20.000? Kažu na 21, 22 ako se dogodi da će Michael Saylor biti eliminiran, da će se aktivirati margin call, međutim vidjet ćemo, svašta je moguće. Kažu gospodarska kriza da će biti još veća, recesija da možda će trajati 12 do 18 mjeseci. Kako će se to odraziti na Bitcoin, nemam pojma zaista i nitko nema čarobni štapić i to nitko ne može znati. Kad vam netko kaže da veliki diktiraju igru, da oni znaju, ne znaju, normalno da ne znaju, previše tu parametara uključeno. Ko to kaže, to su već priče za, što se kaže, za malu djecu, naklapanja, dalje zemlja ravna ploča i tako dalje. Svjetske zavjere, 3G, cijepljenja, ostavljamo za njih takve teme i taj scenarij u kojem neki veliki diktiraju sve živo. Vratimo se na Bitcoin. Prije što nastavim, samo ću pozdraviti sve nove koji su možda novi na kanalu, novi u kripto svijetu. Dobro je sve, nema panike ljudi, dobrodošli na ovaj kanal i od srca vam želim reći sljedeće. Pridružite se slobodno ako još niste, kliknite dolje na subscribe. Svakim danom raste brojka pretplatnika, probili smo brojku 32.000 ljudi ovdje na kanalu. Balkan prati kriptovalute, Balkanci vole kripto. Idemo mi dalje odmah. Znate što sam htio podijeliti sa vama kad je u pitanju Bitcoin? Sve se vrti oko cijene. Cijena gore, cijena dolje, Bitcoin raste, Bitcoin pada, koliko vrijedi Bitcoin i tako dalje. Međutim, idemo jednu drugu stvar pogledati danas i ovo mi je jako važno da vidite. Firma, evo ovdje odmah mi je iskočila reklama na bitcoin.com, ne ovaj Verse, o njemu smo pričali prije par dana, uglavnom vidite kako agresivno oni prodaju taj Verse token. Pogledajte svakako tu na mom kanalu zašto mislim da će ovaj projekt biti bolestan i brutalan, međutim to nije tema, izaćemo sad odmah iz ovog pop-up prozora, vidite kako ga guraju na bitcoin.com. Međutim, znači, ovo je vijest, Farfetch, ovo je velika kompanija i sada dok svi pričaju o tome koliko će Bitcoin padat, koliko će Bitcoin rasti, znači ljudi koji su tek ušli u kripto, koji su tek nedavno u kripto, njima se sve vrti oko cijene, koliko vrijedi Bitcoin i koliko će ići gore dolje. Međutim, kad se gleda long term, po meni je ovo jedna od velikih vijesti u zadnja 2-3 dana. Pazite, ova kompanija, oni prodaju robu iz 700 butika u svijetu. Koliki je to lanac, koliki je to lanac opskrbe, koliko je to klijenata u cijelom svijetu i tako dalje. Jedna ovakva kompanija u trenucima negative dok sve ide dolje, naravno Bitcoin propada, to smo već rekli, uvjerili su vas već stručnjaci da veliki manipuliraju i tako dalje, i ovaj, dok sve tone dolje, jedna ovakva kompanija koja ima 700 butika u svijetu, oni kažu mi ćemo početi primati Bitcoin kao sredstvo plaćanja. Svaki dan se netko javlja, svaki dan se neko javlja. Još jedna banka, još jedan gigant, još jedna korporacija, još jedna kompanija. Njih je sve više, sve više, sve više, sve više, a s druge strane, ljudi, Bitcoina je sve manje, sve manje, sve manje dostupno. Jednostavno, ne postoji način, ne postoji, već to ptičice na grani znaju, ne postoji način da ga se napravi više, da ga bude više. I zato long term, dugoročno, zaista, nebitno je. Moje osobno mišljenje, nije financijski savjet, nije kripto savjet i ništa na ovom kanalu nije financijski niti kripto savjet. Molim vas, uvijek za sebe napravite research. Vi donesete vaše odluke. Međutim, moje mišljenje je, zaista je nebitno. Da li Bitcoin košta 60.000, 30.000, 20.000, hoće past na 19, 18, neka padne, super. Uvijek imam neku spremnu zalihu pa ću kupiti nešto sitno i na 19, 20.000 dok svi plaču. Nema veze, kupit ćemo. Zato jer kažu, onog trena, jednom u budućnosti, Bitcoin kao long term investicija, jednom kad bude vrijedio 200.000, 300.000, 500.000, a vrijedit će jednom milion možda u jednoj bliskoj budućnosti, niko vas neće pitati da li ste kupovali vaš Bitcoin po 20.000, 35 ili 50 ili 60. I to je jedino što treba gledati ako se priča o cijeni Bitcoina i tako dalje. A vi svakako pogledajte još videa tu na kanalu i ako još niste, pretplatite se, pridružite se ovoj našoj obitelji i gledamo se uskoro.